Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Zicera. Protekli vikend pratili smo juniore Inkera te košarkaše Fortune. Bili smo na pripremama judo selekcije Zagrebačke županije, a upoznajemo vas i sa gimnastičkim klubom Zaprešić. Ostanite s nama. Juniori Inkera slavili su u drugom kolu Hrvatskog nogometnog kupa za juniore. Utakmica je riješena nakon izvođenja 11 teraca, u čemu su se Zaprešićani pokazali uspješnijima od gostiju iz Gorice. Nakon što su u drugom poluvremenu uspjeli poravnati minimalnu prednost Gorice ostvarenu u prvom dijelu utakmice, do narednog kola juniorskog kupa Zaprešićani su stigli poslije izvođenja 11 teraca. Izuzev ove sada utakmice u Rudešu, gdje moramo čestitati domaćinu, gdje bi bio puno bolji i pobjedio, ovih zadnjih 5-6 kola, mjesec i pol dana, to sad već liči na nešto, izgleda dobro i to je samo pokazatelj ova utakmica. Jer nakon 0-1 vratili smo se u igru, poboljšali smo igru drugo poluvrijeme i došli do izjednačenja. Što se tiče gola, da, jednostavno nas taj dio krasi, taj problem golova iz prekida, sve je tu kod njih, ajmo reći, gdje oni moraju preuzeti odgovornost, gdje moraju bolje reagirati, gdje moraju očekivati da će se lopta odbiti, gdje moraju napadati loptu na prekidima itd. itd. Recimo da nam je u ovoj pauzi, budući da je prvenstvo zbog krepke pauzirano, dobro nam je došla utakmica da i ne gubimo ovaj ritam utakmica iz subote u subotu. Dobra utakmica, da. Rekli bi od početka da prvo poluvrijeme nismo bili baš na nekakvom nivou, jel? A drugo poluvrijeme smo bili, ja bih rekao, puno bolji protivnik i zaslužili smo u tih drugih 45 minuta riješiti pitanje prolazka dalje. Proteklo prvenstveno kolo doživjeli su težak poraz u Rudešu, pa će im ova pobjeda popraviti raspoloženje prije iznimno važne utakmice sljedeći vikend kada doma dočekuju Cibaliju, koja se zajedno s njima sa 6 bodova nalazi na dnu tablice. Dobit ćemo još jednu utakmicu ovoga u kupu, ali nam je više od toga utakmica bila bitna da poslije ovog poraza u Rudešu se vratimo, ajmo reći, u nekakvu pozitivu koja nas je krasila zadnjih mjesec i pol dana i da se pripremimo dobro za subotu i Cibaliju. Zato sam i rekao za današnju utakmicu da idemo proći dalje i idemo ovih 5-6 dana ipak u malo ljepšem svjetlu očekivati i trenirati za tu utakmicu. Utakmica je bitna koji svaka ima još 16-17 utakmica do kraja, međutim ovo je sad u ovom prvom dijelu, ajmo reći, odlučujuća, ajmo reći, tekma da ostanemo u borbi za onaj drugi dio prvenstva. Jel? Osim Cibalije, do kraja zimske pauze Inter još čekaju gostovanja kod Hajduka i Varaždina, protiv kojih će teško doći do bodova, stoga će se protiv Cibalije ići po pobjedu pod svaku cijenu. Košarkaši Fortune stigli su do treće pobjede ove sezone u drugoj ligi Centar. U uzbudljivoj završnici na domaćem terenu bili su bolji od Zrinjevca, koji je do sad slast pobjede osjetio samo jedanput. Iako je na papiru izgledalo lakše nego što je to na kraju bilo, Fortuna je u posljednjoj četvrtini izvukla pobjedu protiv posljednje plasiranog Zrinjevca. Nakon tri četvrtine rezultat je bio poravnat, ali Zaprešićani su uz pomoć raspoloženog Gazića s 15, Jurića s 21 te prvog strijelca lige Jurineca sa 25 poena ostvarili pobjedu s ukupnim rezultatom 83:77. Pa ajmo reći da već u glavi imaš nekakvu zacrtanu i ubilježenu pobjedu zbog kvalitete ekipe, ali kad uđeš koš na koš, kad razigraš protivnika, zabije neke šuteve koje nije računao da će muć, onda samim time ti je teže. Na kraju smo, ajmo reći, na neko iskustvo, na spuštanje lopte, iskoristili njihovu tu neku nižu petorku da spustimo na neke naše fizički jače igrače, te smo ih uveli u bonus i samim time osigurali pobjedu. Mislim da trebali smo puno ranije možda riješiti tu tekmu, ali s obzirom na situaciju da smo imali neki ružan niz od nekoliko poraza, da nismo baš bajno otvorili sezonu, mislim da nijedna tekma nije trenutno lagana za nas, ali malo smo i desetkovani, fali nekolicina igrača, tako da s obzirom na to mislim da smo dosta dobro i izvukli. Možda, s obzirom na iskustvo, smo trebali to ranije izvući, a to ćemo dokučiti kasnije malo. Ajmo reći da nam Franko kao kapetan je dosta falio danas i fali nam još jedan visoki igrač, ali vidjet ćemo još kaj će biti s tim. S time da Zrinjevac se pojačao sa 4 igrača u zadnjih 2-3 kola,
Došao je Udiljak iz Splita, došli su im braća Radonić koji su i bili kod nas prošle godine. Posložili su sad nešto, izgledaju sve bolje i bolje. Tako da, ako se pogleda ove njihove zadnje rezultate i ove buduće koje će igrati, bit će oni dosta okej. Okay. Više neće biti takva, ajmo reći, dole na dnu gdje su bili do sada. Fortuna je nakon 7 kola na omjeru 3-4, te ostaje žal za porazima od Larusa u prvom kolu od 1 razlike, od Rudeš Buldoksa u drugom kolu s 2 razlike, te od Sesveta u petom s 4. Jedini uvjerljiv poraz bio je od vodećeg Maksimira, a sljedeće kolo gostuju kod drugoplasiranog Novog Zagreba. Nisam zadovoljan, mislim da ne smiješ biti zadovoljan, mislim da smo mogli i trebali možda dobiti neke od tih utakmica, ali opet, treba s jedne strane biti realan jer imamo nova pojačanja, još se tražimo, ekipa je daleko kvalitetnija, ja bih rekao, od prošle sezone, ali to ne garantira ništa. Mi se svi trebamo i dalje uigrati, trebamo se povezati i onda ćemo ići naprijed. Prva dva kola, minus tri koš razlika, izgubljena tekma sa povlačenjem Režice, sa zabijenim košom za pobjedu, pa izgubljena tekma od 9 razlike vodstva, pa izgubit dva, pa vodi 20, pa izgubit. Uglavnom, izgubili smo od sva tri ekipe koje su u vrhu, što i nije neka sramota, ali što je najbolje, imali smo priliku dobiti sve te utakmice i ajmo reći, priznam samo možda nekakav, bi smo zasluženo izgubili protiv Maksimira, sve ostalo smo, ajmo reći, si sami krivi i pucali smo si sami u nogu. Ali velim, tu je Dije, imamo sad još neke utakmice, sad nas čekao iz vrha tablice Novi Zagreb, a ostale utakmice su utakmice na koje mi računamo da možemo uzeti bodove, a u Novi Zagreb sad sljedeće kolo idemo dati sve od sebe poginut, pa ako nas posluži šut, dobro nas bude išlo, možemo računati na nešto. A ne, jako neugodna momčad, jako povezana momčad, jako, baš kako bi se reklo, ekipa, vidit ćemo, idemo tražiti samo pobjedu. Redizajnirana momčad Fortune još se uvijek traži, ali nakon utakmice protiv Novog Zagreba, do kraja jesenskog dijela ostat će samo protivnici iz Donjeg Doma. To su još tu neke utakmice koje, velim, mi računamo da ako budemo igrali iole dobro kako smo za zadnje dvije utakmice igrali, da bi trebali uračunati te pobjede protiv Larusa. Evo, ja se nadam da na polusezoni ćemo još malo nešto složiti, posložiti i da onda uspijemo pobijediti neke utakmice koje smo sad izgubili i da zauzmemo to neko mjesto tu u prvih, ajmo reći, 4-5 ekipa po kvaliteti spadamo. Za razliku od prošle godine, dosta novih lica, koliko ti je bilo teško ovo sve posložiti? Ma, super lagano. Ne, nije. Ostale su nam maltene tri igrača i dobili smo mlade, nove juniore i svaki put sad imamo i neke nove dečke, ali koji vidim sad već u njima da su dio ekipe i da će biti i za sljedeću sezonu tu s nama. Tako da nadam se da u sljedećoj sezoni onda nećemo imati taj problem poslagivanja kemije, kohezije i sveg ostalog. Mislim da smo se dosta dobro uklopili, pogotovo ovi stari dečki, i ja ih iskreno znam jer igrali smo već prijašnjim godinama zajedno i dosta susreta sam odigrao protiv njih, pa tu smo povezani dosta dobro. A ovi neki mlađi dečki, stvarno ne mogu reći, dečki su vrhunski, dobro su se isto uklopili, slušaju i uče. Ne možeš više tražiti od njih. Fortuna se trenutno nalazi na 7. poziciji druge lige Centar, no 5. mjesto na kojem se nalazi Ivanić koji ima pobjedu više i itekako je uhvatljivo do kraja jesenskog dijela sezone. Tijekom cijelog proteklog vikenda u dvorani Sutinska Vrela održavale su se pripreme županijske selekcije, odnosno klubova Zagrebačke županije. Ovdje se radi o drugom pripremnom kampu nakon Svete Nedelje, u sklopu kojeg je nastavljena edukacija mladih džudoka. Džudo klubovi Zagrebačke županije održali su protekli tjedan drugi pripremni kamp u prostorima dvorane Sutinska Vrela. Na njemu su imali prilike sudjelovati kako početnici, tako i napredne razine džudokua. Ovdje, kao što sami vidite, imamo preko 100 učesnika kampa. Kamp je baziran na učenju osnovnih i naprednih tehnika. Ovdje su djeca i natjecatelji uzrasta do 14 godina, od 14 godina pa do 18 godina. I nadam se da će poslije ovog kampa otići kućama sa većim znanjem nego što su došli. A djeca mogu ponoviti osnovne tehnike plus neke modificirane tehnike. To je vrlo važno za njihov napredak kako bi bili bolji i uspješni i nadolazećim natjecanjima. Sudionici su nastavili s vježbanjem i učenjem tamo gdje su stali na prvom ovakvom trening kampu održanom prije otprilike mjesec dana u Svetoj Nedelji. Pripreme su bile organizirane upravo kod nas u Svetoj Nedelji. Ove su druge po redu.
Judo savez Zagrebačke županije je nastavio i dalje raditi pripreme kao što se to i očekivalo. Evo ga, kao što vidite, okupio se veliki broj djece, tu preko stotinjak djece marljivo vježba judo, rade osnovne tehnike. Ovo je samo produženi nastavak onog što smo već prije pet godina započeli, a to je maksimalni zajednički radom da dođemo do napretka. Odnosno, ovo su kampovi edukativnog karaktera prvenstveno. Znači, želimo da sva djeca u svim dijelovima naše županije imaju priliku dobiti ista saznanja. Naravno, imamo veliku sreću, naše županije su izuzetno kvalitetni trenerski kadrovi. Pa recimo na ovakvim okupljanjima mi u relativno malom broju treninga uspijemo puno stvari proći i napraviti. Na pripremama je sudjelovala i naša olimpijka Ivana Maranić, koja uz to što pomaže mlađima i sama ima prilike naučiti nešto novo. Pa judo je jedan prekrasan sport gdje svaki dan možeš nešto novo naučiti jer je jako kompleksan. Jer ima i različitih varijacija na svako bacanje, da li ćeš ruku primiti ovako, onako, tako da uvijek možeš nešto novo naučiti. A mislim da je velika vrijednost ovog kampa, zbog toga što nije isto uvijek raditi sa istim partnerom, nije isto kad ti tvoj trener govori, nego kad malo nešto čuješ i od drugih, bolje naučiš u ovakvoj sredini. Zanimalo nas je i koliko mukotrpnog rada, znoja i suza je trebalo utrošiti kako bi postala olimpijka, te kakva sjećanja i anegdote nosi iz Japana. 23 godine, tako da, eto, 23 godine sam u sportu, jedan dugi period, ali definitivno je vrijedilo. Anegdota, pa bilo je lijepo, dugo smo bili u Japanu, s obzirom na koliko god je bilo malo zbog tih mjera jer je bila korona drugačije. Bilo je lijepo jer smo morali dugo biti tamo, pa smo proveli određeni dio ipak u Tokiju, skoro preko 3 tjedna smo bili tamo. Bili smo u jednom selu Tokamači koje je posvećeno, ajmo reći, koji promovira hrvatsku kulturu. I tamo je Hrvatska jako poznata i nogometaši naši se pripremaju za svoja natjecanja tamo, tako da je to bilo jedno od zanimljivosti. Ivana ima u planu ostati i nakon sportske karijere u judu, jer se radi o sportu u kojeg se zaljubila još od malih nogu. Pa definitivno planiram ostati u judu, nakon što se prestanem boriti sa tim natjecateljskim dijelom, raditi ću u svom klubu, judo klubu Panda, gdje ću biti trenerica za mlađe dobre skupine. Kao i svakom sportu, upravo je važan rad s mladima, a kako bi se privukao veći broj mladih, treba pojasniti kako se ovdje radi o bezopasnom sportu, iako možda na prvi pogled tako ne djeluje. Ovaj sport uopće nije opasan. Kao sami što vidite, do sad ste mogli vidjeti pozadini koliko puta su se bacila djeca, znači svi se ustanu, nije nikakav problem. Postoje naravno ozljede kao i u drugim sportovima, ali tu sad pričamo o nekakvoj vrhunskoj razini gdje je tehnologija treninga sasvim drugačija i gdje su zahtjevi kondicijski i mentalni puno veći, ali opet kao i u svakom sportu, znači što je veći trud, veća je i korist svega toga. U izgradnji čovjeka, u održivanju svoje pozicije u svijetu i otkrivanju stvari vaše želje, što želite stvarno postići. Na kraju valja istaknuti sve prednosti bavljenja ovim sportom, te kako, kada i gdje se mladi mogu upisati u judo klub Panda. Judo klub Panda na županijskoj razini djeluje u dva mjesta, znači u Zaprešiću i u Pušći. Sa početkom ove školske godine došlo je do završetka dvorane sportske u Pušći. Bili smo malo izmješteni jedno 6-7 mjeseci dok se nije dvorana uredila i nastavit ćemo tamo sa radom u novom polugodištu. Do tada u Zaprešiću, u centru, znači Trg žrtava fašizama, kraj Konzuma velikoga je naša dvorana. Imamo dvoranu na raspolaganju 24 sata, upisi su stalno otvoreni, dođite, probajte, vidite. Preporučujem izuzetno za djecu mlađih dobnih uzrasta, znači od vrtića od 4 godine počnemo raditi. Sami ste svjesni koliko je danas velika problematika sa motorikom i normalnim razvojem djece zbog promjene stila života u odnosu na starije generacije. I ono što je najvažnije, što bi ja istaknuo posebno za naš klub, to je da roditelji shvate da smo mi pomoć prije odrastanja. Znači, mi smo ti koji će vam pomoći da vaše djeca odrastu u zdrave i funkcionalne ljude. Koliko god to možda zvučilo pretenciozno, ali... Mislim da je judo specifičan sport, s obzirom da ima i moralni kod, da te uči nekom poštovanju, dati iznimno veliko samopouzdanje, stvarati radne navike i svako tko se bavi judom, mislim da je u prednosti
spram drugih u svojoj generaciji. Zato ako birate sport kojim bi se bavilo vaše dijete, možete bez uzdržavanja u obzir uzeti i judo. Mnogi vjerovatno ni ne znaju da u Zaprešiću djeluje jedan gimnastički klub. Klub djeluje tek nešto više od godinu dana, ali je već uspio okupiti respektabilan broj djece zainteresiranih za bavljanje gimnastikom. Prošle godine je u Zaprešiću pokrenut prvi gimnastički klub, kojeg je uz pomoć kolege osnovao kineziolog i Zaprešićan Nikola Maleković. Sama ideja za gimnastički klub došla je nekako sa mojim kolegom, jedan Slavonac, ovak bečar veseli, nekakav razgovor, ja sam imao nekakvu veliku želju isto nešto dat zajednici, dat gradu. Ja i on smo se nekako zajedno zaljubili u gimnastiku. Ajmo reći da smo na neki način malo opsjednuti pokretom, stalno nešto novo želimo naučiti, kako ovo, kako je napravio ovo, kako izgleda. Malo s obzirom na faks koji smo studirali, to je nekako logično. Nekakav razgovor, pa da, idemo mi to probati, ono, visimo stalno u toj gimnastičkoj dvorani na faksu, i van same pripreme za ispit. I tako je došla nekakva ideja i krenuli sa tom gimnastikom. Napisali statut, osnovali klub. Jedan gimnastički klub mora biti opremljen raznim spravama koje nisu jeftine. S obzirom da je gimnastika malo specifična, nije to čunjevi preponice lopte, pa mi idemo osnovati, ne znam, nogometni klub, nije da omalovažavam nešto, nego tu su sprave, tu su dosta velike uloge i ništa, mi uložili nekakve svoje novce. Dio sprava smo uspjeli povući nekako iz Nizozemske, ima nekakva zaklada koja je nama malo izašla u susret. Dosta se radi sa našim novim predsjednikom sada saveza, dosta se radi na promociji gimnastike, bili smo odmah podržani od strane saveza i tako smo mi krenuli ono. Idemo lagano to napraviti. Osnivanje kluba odmah se pokazalo kao ispravan potez, jer je zainteresirane djece za bavljanje ovim sportom od samog početka bilo mnogo. Desio se u biti bum u Zaprešiću. To je izgleda stvarno bio sport koji je falio gradu. Gimnastika kao nekakva baza, uz ajmo reći atletiku, plivanje i tako dalje. Mi smo otvorili prijave i zatvorili smo prijave u roku od 3 dana. Prijavilo se dosta klinaca i sad ili možemo mi to odraditi, ajde idemo polagano. Tražili smo taj prostor u Zaprešiću, Zaprešić je stvarno dosta bio problem sa tim prostorom. U susret nam je izašla srednja škola, ravnatelj Alan Labus nam je, znači, onaj aula, aula predvorje, koja u biti nije namijenjena za dvoranu. To su istovremeno koristili atletičari koji su nam isto onak srdečno otvorili vrata, dajte ajde budemo skupa, termine kada mi nemamo, tada možete vi ući i raditi svoje. I ništa, i krenuli, otvorili jednu grupu, drugu grupu, treću grupu i na kraju smo došli na to da smo imali listu čekanja i radili smo, znači, svaki dan na tome što na treningu, što priprema, kako dalje, kako poboljša cijeli klub. Gimnastika je dosta specifična zato što nama na samom treningu nije dovoljan jedan trener. Ajmo reći, nama je u prosjeku na treningu 20 klinaca. Da, 20 klinaca i sad mi radimo, uzeti neke jednostavne elemente, radimo stojne rukama. Dijete koje nikad nije radilo na rukama, naravno mi imamo nekakvu metodiku kojom se koristimo za to, treba asistenciju. Sad ne znam, ako ja radim tu jednu vježbu gdje je potrebna asistencija, tu mi je druga, tu mi je treća. Nas je obično na treningu po troje, znači troje trenera na svakom treningu i onda to je dosta specifično. I uglavnom mi smo onda, znači, napravili tu listu čekanja, došli smo na 10, 20, 30, 50, pa nama treba još prostora. I u međuvremenu smo mi uspjeli odraditi nekakvo natjecanje, otišli smo na Trešnji škup, znači to je natjecanje pod savezom. Ajmo reći, nekakav prvi korak, najblaža vrsta natjecanja, s obzirom da je u gimnaziji to malo specifično podijeljeno po kategorijama. I mi smo došli na to natjecanje, to je bilo dosta zanimljivo. Mi kad smo došli, oni su predstavljali klubove, naš klub je doslovno postojao u tome trenutku, ne znam, 7-8 mjeseci. I niko nije ni pročitali, oni su čitali klubove, nisu Zaprešići niti pročitali. Prošlo je to natjecanje i ide dodjela, znači, kao pobjednika. Znači, bila je ekipna podjela rezultata i osobno. Prvo mjesto oni čitaju, normalno to je bio Trešnji škup koji inače ima veliku bazu djece, oni su stvarno dobri. I dođe do trećeg mjesta i sad ona čita, kao žena koja je čitala rezultate, kaže
kao treće mjesto gimnastički klub Zaprešić, onak ljudi gledaju koji su to, mi došli u kratkim majicama, nemamo ni trikoje, imali smo klubske, evo tebi sam u biti donio jednu majicu, imali smo ovoga, da malo pokažemo ljudima, znači imali smo klubske majice, praktički nismo ni imali ovoga, nismo bili, ono, rekli smo ajde idemo probat pa ćemo vidjeti kako će to biti, bitno nam je da dobijemo iskustvo. I mi smo ekipno uzeli broncu na tom natjecanju i to nam je u biti bila isto nekakva ulaznica da nas i zajednica prepozna i ovoga, sad smo znači člani sportske zajednice, ovoga, to puno olakšava jer nam je na početku ove godine, evo zahvaljujem se zajednici ovom prilikom, mi smo dobili, ovoga, ne znam točno od koga je došla ideja, da je mala dvorana u osnovnoj školi Anton Augustinčić trenutno na raspolaganju. I ovoga, s obzirom da smo imali veliki broj djece ovoga, koja su se upisivala u druge gimnastičke klubove, tipa ne znam, Zagreb, negdje u Zagrebu, Samobor, ovoga, i onda smo ovoga, mi znači ušli u tu dvoranu, uložili još nešto novaca koje smo uspjeli prikupiti od članarina, jer se mi isključivo članarina ovoga, financiramo, ovoga, i uložili još nešto opreme i sada smo znači u osnovnoj školi Anton Augustinčić, trenutno brojimo 206 članova. Gimnastika je jedan od četiri bazična sporta u koji još spadaju plivanje, atletika i borilački sportovi i kao takav idealan da se njome djeca počnu baviti od malena. Ja se osjećam kao nekakav promotor sporta. Ovoga. Definitivno se zalažem na to, za to da djeca probaju više sportova. Gimnastika je baza, gimnastika je ono, stara, još od Grka potiče, ovoga, stvara nekakvu jako dobru bazu za djecu u razvoju. Spomenuo sam na početku bazni sport tipa atletika, znači u atletici, znači to su nekakvi osnovni pokreti. Tako mi u gimnaziji već radimo sa malom djecom od 4 godine gdje ona radi nekakva osnovna biotička ta znanja ovoga kretanja, ovoga, gdje oni ne znam, od penjanja, puzanja, prelaženja preko prepeka, mi sad savladavaju znači, prostor sa svojim tijelom na razne načine. Znači, da neko dijete upiše gimnastiku i sa 10 godina ovoga, dobit će benefite danas sutra u životu. Znači, možda će se baviti u budućnosti nekim drugim sportom, znači ne treba nužno ostati gimnastičar, ali će razviti nekakve motoričke sposobnosti koje će trajno ostati. Mi konkretno dosta radimo na fleksibilnosti. Fleksibilnost će ti dobro doći u bilo kojem drugom sportu. Bila to atletika, rukomet, ne znam, bilo koji loptački, borilački sport, evo sad spomenuo si tekvando u jednom prilikom, oni isto trebaju imati fleksibilnost da bi mogli, ne znam, dignuti nogu visoko i napraviti nekakav high kick ili nešto kako to već ide. Stvarno imamo djecu koja treniraju neke druge sportove, ovoga, ne znam, rukomet, nogomet, i dođu kod nas paralelno uz svoj sport samo da dobijete nekakve motoričke sposobnosti i znanja koja ne mogu dobiti u svojem sportu, ali će im kasnije dati dobar benefit za bolji razvoj u njihovom sportu gdje su se oni usmjerili. U gimnastički klub Zaprešić mogu se upisati djeca od 4. godine starosti, a po broju članova brzo su postali jedan od najbrojnijih zaprešićkih sportskih klubova. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg Zicara. Do iduće emisije ostanite nam aktivni i pratite i dalje program Televizije Zapad. S novim sportskim temama s vama smo ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav!